Dobra, nema objašnjenja od trika. Dakle, ne duljim, krenut ću vam s objašnjenjem. Znači, prije trika neko promiješa špil, nebitno uopće koga promiješa, niti kako. Kad vam vrate špil, to je to. Sad vi zamolite nego da dobere kartu. Imamo recimo ovu ovdje. Dvojka herc, ok? Nebitno koja je karta. Tu kartu ćete koristiti kasnije, kažete. I možete reći da ćete koristiti kao nekakvu vrstu metka ili nečega. Napravite priču koja god vama paše, evo, ok? Dobro, dakle imate kartu i sad ovako. Kažete normalno da ta karta nije toliko bitna koliko će biti sljedeća. Sad promiješate špil i sad idete promiješati drugi put. Promiješat ćete tako da vam iz jedne polovice bude na dnu i donja i gornja karta. Znači tipa ako sad ja krenem iz desne ruke donja karta, tu mi mora biti i gornja. Znači sad ću napraviti sve do kraja i tu mi i završava gornja, ok? Tako da sad mogu s jednom rukom, samo s desnom, pridržati cijeli špil, kao što vidite sami, ok? A i sad cijeli špil držim samo preko donje polovice, ok? Super. Ok, dobro, znači, nadam se da razumijete ovo. I sad kad imate tako cijeli špil, lijepo ćete ga tako primiti, staviti ovdje, s lijevom rukom primiti ovako i možete lagano ga poravnati na stolu, da svi lijepo vide da je špil stvarno promiješan, ok? Ok, sad ćete staviti vašu ruku ovako, ok, vašu lijevu ruku, i sa vašim palcem ili kažiprstom, sve jedno, evo poravnam još malo ove karte, idete po ovim kartama i kažete nekome da kaže stop, ok, stop, odlično. Ne, e sad, pazite, znači vi ćete ovdje stati i prva stvar što radite je da stavljate vaš kažiprst ovdje. Nemajte baš tu da se ne prekrije simbol, znači stavite ga tu i sve lagano, pa sad nagnete, znači sve, i gornju i donju polovicu, oni to neće znati, znači vi nagnete i kad se nagnete stavite mali prst tu u rupu i kažete ovo je vaša karta, oni to ne vide, znači za ovog karta to je nemoguće vidjeti, ali ja sam upravo hvatio mali prst, ok? Ajmo prvo to s nekom drugom kartom, stop, ok, dečko pik, znači tu, tu, mali prst i tu, sad se vidjela, ne, sad smo malo, ja to preuveličao da bolje vidite, ok? To je to, ups, ispričavam se. Sad imam mali prst točno na donjoj polovici gdje se nalazi dječko u gornjoj, ok? Ajmo još jedan put kako bi to trebalo izgledati, znači samo malo. Neko kaže stop, stop, ok, dječko pik, ok, to je to. I ja upravo imam mali prst na toj karti, tu. E sad, vratite špil natrag ovako i zarotirajte tu gornju polovicu ovako. To je to. Sve što sad trebate napraviti je uzeti dvojku i reći ok, ova je karta koju ste vi sami odabrali. Sad ću staviti u taj pištolj ovako dolje. Okay. I sad lagano, ups, ispričavam se. Lagano, znači, tuckajte tu dvojku, odnosno tu kartu, ovako. E sad, ako želite da karta malo jače iskoči, tuckajte joj stvarno polako, dok ne vidite da se ovdje nešto pomiče, ok? Vidite, da se nešto pomaknu i sad kad se nešto pomaknu, joj jako tucnete. Evo ga, sad je karta iskočila van. I normalno da je to dečko pik, jer je točno na tom mjestu bila dvojka. Naravno, u nekim ekstremnim slučajima može se dogoditi da ne izleti prava karta van. Meni se doduše to samo jedan put dogodilo. Jer normalno niko ne može baš savršeno izmiješati kartu po kartu, ovako uvijek će negdje biti dvije karte, ne? E da, ako vam se slučajno dogodi da niste uspjeli napraviti da je gornja i donja karta u iste polovici, samo preselite donju dolje i to je to. Imate sad sve opet isto. Znači, još jedan put ponavljam. Imate vašu kartu koja služi kao metak, ili što već. Prezentirajte kako vam volja. Evo kaže stop, stop, osmica herc, zapamtite ju, okej. Okay. Eto, mali prst je uhvaćen u donjoj polovici, točno gdje se osmica nalazi. Rotirajte gornju, dečka stavite tu gdje je taj mali prst, naravno oni to ne vide, vi kažete stavit ću dečka ovdje bez veze negdje unutra. Tuckati lagano i istuckali ste osmicu van. To je to, nadam se da vam se sviđa ovaj trik, meni osobno je dosta fora. Ljudi ga neće shvatiti vrlo vjerojatno, jer niko neće obraćati pažnju na to što vi radite. Sve se događa dosta u tajnosti, tako da, to je to, nadam se da vam se sviđa, kao što sam već rekao, i like, subscribe, pozdrav, vidimo se za 3-4 dana, bog!